Ukrasne biljke su neprikosnovena dekoracija bilo da je u pitanju opremanje interijera ili eksterijera. U ovo doba godine posebno ukrasnom se čini biljka koja se zove erika. Nije baš da se lako gaji zbog toga što morate poznavati njene potrebe, međutim izuzetno lijepo se kombinuje sa patuljastim četinarima u kamenjarima. Rod erike ima više od 800 vrsta. Ova zimzelena biljka, čije ime na latinskom jeziku znači metla, potiče iz Sredozemlja i sa juga Afrike. Najveći broj vrsta raste u vidu malih zimzelenih grmova koji se odlikuju nježnim igličastim listovima. Cvjetovi su u cvastima, uglavnom sitniji, a kod nekih vrsta i krupniji. Erika cvjeta u raznim bojama, od bijele do ljubičaste. Od sobnih vrsta erike najviše se za uzgoj biraju Erika gracilis, Erika carnea i Erika himalis. Erika gracilis pogodna je za gajanje u bašti na gredicama i može da poraste do 30 cm. Cvjeta u jeseni, ima roze, blijedoljubičaste ili bijele cvjetove spojene u klas. Erika himalis je zimsko cvijeće, poraste do 40 cm, a daje cvijet bijelo-roze, crvene ili lila boje. Erika carnea je sposobna da prezimi na polju, a raste kao žbun u visinu od 10 do 30 cm ili u obliku malog drveta oko 60 cm visoko. Cvjeta početkom proljeća zvonastim crvenim, rozi ili bijelim cvjetićima. Ako zima nije prejaka, može da procvjeta i u decembru, a njeni cvjetovi neće izmrznuti pod snijegom. Eriki najviše odgovara temperatura u rasponu od 5 do 15 stepeni. Dobra pozicija za uzgoj je zastakljena terasa, što znači fino, osunčano ili polusjenovito mjesto. Odgovara joj kisjelo zemljište velike propustljivosti. Poslije cvjetanja erika traži orezivanje, odnosno uklanjanje cvjetova i grančica koje su se osušile, i to bez odlaganja kako bi biljka imala energije za dalji razvoj. Erika voli redovno zalivanje i povremeno orošavanje listića. Pošto ne podnosi krečnjak, zalivajte je odstajalom vodom ili kišnicom, ali i pazite da ne pretjerate sa količinom vode. I na kraju jedan mali savjet. Kada nabavljate eriku za sadnju, pogledajte prvo njene listiće. Dobro je da imaju zelenu boju i da ne opadaju. Kada nabavite zdravo eriku, gajanje će biti uspješnije, a vi ćete duže uživati u ljepoti ove biljke.